A sada Vlada. Poštovani slušatelji Hrvatskog radija i gledatelji Hrvatske televizije, dobar vam dan na početku novog ciklusa emisija Hrvatskog radija, a sada Vlada. Ja sam Ivica Ružičić i u prvoj emisiji nakon izborne stanke i formiranja nove Vlade razgovaram s novim starim potpredsjednikom Vlade i ministrom unutarnjih poslova Davorom Božinovićem. Gospodine Božinoviću, dobar dan i dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav vama i svim gledateljima i slušateljima. Evo, s velikim planovima i obećanjima nova Vlada Andreja Plenkovića započela je novi mandat. Program se temelji na 5 područja: uspješna, vitalna, pravedna, održiva i suverena Hrvatska. Među ostalim obećan je rast prosječne plaće do kraja mandata na 1600 eura, mirovine na 750, podizanje razvijenosti Hrvatske na 80-82% prosječne razvijenosti Europske unije, kreditni rejting bi trebao ići u ona najvišu razinu, na razinu A, uz rast BDP-a i ostalih pokazatelja. I sad, je li to realno, je stvarivo ili ipak malo preoptimistično? Pa naravno da je realno, jer to se temelji na dosadašnjim rezultatima. Dakle, po svim ovim točkama iz programa smo već u ovom prošlom mandatu napravili velike iskorake. Kad kažete prosječna plaća, ona je već sada 1325 eura, mislim, prema zadnjim izvješću Državnog zavoda za statistiku. Mi smo govorili da bismo u prošlom mandatu došli na 70% prosječnog razvijenosti Europske unije, došli smo na 76%. Dakle, prilično je jasno da će Hrvatska u jednoj stabilnoj atmosferi, a stabilnost je označila rad naše Vlade i u prošlom mandatu, bez obzira na sve izazove sa kojima smo se suočili, da će doseći i tih 80-82% razvijenosti Europske unije. Ja mislim da je to zapravo nezaustavljivo kad vidimo način na koji Hrvatska ostvaruje svoje ciljeve, naravno uz to kormilarenje Vlade Andreja Plenkovića. Mislim da su to u konačnici građani prepoznali na izborima i dali nam, evo, po treći puta povjerenje da vodimo državu u ovim prilično turbulentnim vremenima kad govorimo o kontekstu i Europe i svijeta u kojem živimo danas. Mjesec dana nakon izbora je nova Vlada dobila povjerenje saborskih zastupnika i sad, koliko je parlamentarna većina stabilna i nudi li ona stabilnost za ovu koalicijsku vladu HDZ-a i Domovinskog pokreta? Pa vidite, koalicije su nešto što je potpuno normalno u demokratskim zemljama. Mi smo stvorili koaliciju sa Domovinskim pokretom, što je po meni isto na određen način odgovor na poruku koju su birači poslali na ovim parlamentarnim izborima. Dakle, kad govorimo o načinu na koji funkcioniramo mi, odnosno Hrvatska demokratska zajednica, to je da smo uvijek pokazivali razumijevanje za partnere, uvijek smo se sa njima, i to redovito, i razgovarali, informirali, dogovarali. Na taj način bi i prije nego što se eventualno dogodi nekakav problem, nekakav nesporazum ili neko otvori neko pitanje u javnom prostoru, zapravo to prodiskutirate, vidite koje su najbolje mogućnosti, opcije da se odgovori na to pitanje. I taj način vladanja je zapravo pokazao se do sad učinkovitim, naravno uz puno poštivanje partnera. Mislim da svi koji su surađivali i surađuju sa Hrvatskom demokratskom zajednicom su i željeli i nastavili tu suradnju, tako da ne očekujem ništa drugo ni u ovoj koaliciji koju sada imamo sa Domovinskim pokretom. A put do koalicije je išao preko i teških riječi, pa i kaznene prijave koje je Domovinski pokret podnio protiv Andreja Plenkovića. Nazvali su ga veleizdajnikom. S druge strane, Andrej Plenković im nije ostao dužan.
DP optuživao je za terorizam, za njih je rekao da su to kvarni ljudi s kojima neće, no ipak na kraju ste s njima završili. Kakva je budućnost te nove koalicije? Ili ono što je u kampanji se puno lakše zaboravi od onog što donosi stvarni svakodnevni život? Kampanje su obično razdoblje u kojem se kaže i više od onoga što se misli na način koji je eto usmjeren na to da bi se eventualno privukla pozornost. Teške riječi padaju kampanjama, ne samo u Hrvatskoj, svuda u svijetu, ali kasnije zrelost politike treba doći do izražaja. Vi ne možete naravno u jednoj takvoj atmosferi funkcionirati, međutim to je već nestalo, ja bih kazao, ovim pregovorima gdje su i jedna i druga strana, pogotovo novi manji koalicijski partner, prema svemu onome što ja do sada vidim, potpuno svjestan uloge koju sad ima, to više nije kritika. Je li počela kaznena prijava? Ja ne znam, ali ja je ni onda nisam doživljavao kao nešto ozbiljno, pogotovo nešto što bi moglo biti utemeljeno. Dakle, razlike sigurno postoje, jer da ne postoje razlike onda bismo valjda svi bili jedna stranka i u koaliciji i u državi, tako da, međutim mi smo ovdje prije svega zbog građana, to je i modus operandi HDZ-a svih ovih 8 godina vlade Andreja Plenkovića, i to će biti i u buduće. Dakle, na prvom mjestu građani, kad to načelo svi shvatimo, a mislim da jesmo i prihvatimo, onda je sve drugo podredno. Koliko će ideologija i ideološka pitanja biti dominantni i hoće li obilježiti u stvari ovu vladu? I mnogi se pitaju koliko zakreće cijela Hrvatska sa ovom koalicijom udesno. I zakreće li? Ja to ne bih tako nazvao. Dakle, uvijek ne možete odvojiti politiku od ideologije. Međutim, ono kako ja vidim politiku, to je prije svega dijalog. Dijalog i unutar vladajuće većine, ali dijalog u onoj mjeri u kojoj je on moguć. Mi smo ga nudili i u prošlom mandatu i sa oporbenim strankama, zbog toga što postoje neka pitanja koja su nadstranačka, koja se tiču državnih interesa, nacionalnih interesa, i ja stvarno kroz jednu konstantnu razmjenu mišljenja, dakle vi kad dođete u institucije, kad dođete u vladu, onda tu nema puno mjesta parolama, već jednom fokusiranom razgovoru utemeljenom na činjenicama, na obvezama koje proizlaze iz međunarodno preuzetih obveza, nacionalnog zakonodavstva, europskog zakonodavstva, i to vam realno stvara jedan okvir za koji sam ja siguran da nema opasnosti da bi Hrvatska, kao što sam vidio da ima komentara, što isto u redu, neko to gleda i na taj način, da bi mogla skrenuti u bilo kom smjeru nekakvog radikalizma, to stvarno ne očekujem. Koliko je nakon dugog niza godina bilo teško prekinuti suradnju sa SDSS-om, s obzirom da je Domovinski pokret uvjetovao koaliciju, ali bez predstavnika SDSS-a? Te političke realnosti su takve da nekad su neke stranke dio vlade, vladajuće većine, nekad nisu. Ono što mi smo u ovih 8 godina postigli, to je jedan značajan napredak u odnosu prema manjinama u Hrvatskoj, i to se neće mijenjati. Dakle, to je jedna konstanta naše politike. Ja bih također kazao da je naše iskustvo u radu sa predstavnicima manjina takvo da smo uvijek iznalazili kroz dijalog rješenja koja su bila dobra za njih. Postiglo se jedno
jedna visoka razina povjerenja i mislim da to što smo postigli se pokazalo, ako hoćete, i nakon ovih izbora. Dobro, sad imamo neke druge teme, a opet su vezani uz vaše partnere iz Domovinskog pokreta koji su zagovarali povećanje plaća državnim dužnosnicima. Osnovica za izračun plaća nije mijenjana od 2014. Ispričavam se. Tako da imamo situacije da glavni tajnici, ravnatelji uprava u ministarstvima imaju značajno veće plaće i do 20 i više posto od ministara koji su im nadređeni. Ministri u prosjeku zarađuju 2500 eura neto, a premijer ima tek nešto više od 3200 eura. E sad, je li donijeta politička odluka da se ide na povećanje plaća i kada bi ono moglo biti i za koliko? Nije donesena politička odluka, ali je činjenica da se to pitanje iznova pojavilo u javnosti zbog toga što je sad sa ovim posljednjim povećanjima plaća u državnom i javnom sektoru se je postala vidljiva ta razlika između zaposlenika u ministarstvima u odnosu na ministre. To je sigurno pitanje o kojem će se razgovarati. Tu postoje različiti modeli kad budemo sjeli oko toga, onda ćemo vidjeti koji je model nekakve prilagodbe tu najoptimalniji. Nama je u ovom prethodnom razdoblju i kroz izmjene i uredbi i podizanja plaća državnim i javnim službenicima bilo na prvom mjestu kako podići standard tom dijelu hrvatskih građana, zaposlenika, i to je nešto sa čime smo se rukovodili. Ovo je jedno pitanje koje, kao što sam kazao, će se vjerojatno razmotriti, ali nije nam to prioritet, da nam je to bila, ne znam, prva točka na prvoj sjednici vlade, to sigurno nije. 10 godina je stara uredba, 10 godina nisu mijenjane plaće. Očito je da politika, bez obzira tko bio u Banskim dvorima, bježi od toga. Strah od reakcije javnosti. A čujte, i reakcija javnosti je nešto na što morate računati. Nekako je bolje takve odluke donositi ako se budu donijeli nakon što javnost na neki način iskaže i kroz sve ove komentare i članke koje možemo pročitati u novinama razumijevanje za neko nešto tako. Inače bi ispalo da ste tu zbog sebe, jer ako, odnosno zbog svojih plaća, jer ako ste vi taj koji odlučuje o plaćama, onda ispadne, recimo u ovom procesu podizanja plaća državnim službenicima, namještenicima, da se krenulo i sa ministrima, s premijerom, onda bi neko možda zlurado tumačio da to radimo zbog sebe. Imaćete sad zadatak naći rješenje koje će povećati plaća da ne izazove preburnu reakciju javnosti. Pa evo, koliko vidim reakciju javnosti, nije ona negativna. No, s novom vladom i novim partnerima došla su i dva nova ministarstva, Ministarstvo demografije i useljeništva i zaštite okoliša i zelene tranzicije. Sada imamo 16, umjesto 16 imamo 18 ministarstava. Hoće li vlada biti učinkovitija s obzirom na povećanje broja resora ili će se procesi usporiti? Vlada će biti učinkovita. Imamo naravno nove kolege koji ipak dolaze u resore, čak i kad govorimo o demografiji. Tu je postao središnji državni ured koji je i bio nositelj i donijela se strategija demografske revitalizacije Hrvatske do 2030. godine. Sad se to diže, mislim da je to dobro, na razinu ministarstva, s obzirom na činjenicu da je pitanje demografije jedno od pitanja koje je prioritetno i za sljedeće desetljeće, možda i duže. I ja tu, i kad je u pitanju to ministarstvo i druga ministarstva, očekujem, kao što je i do sada bilo, ako je timski rad, a je timski rad, vlada se puno češće sastaje
i puno je više tih sastanaka po određenim pitanjima nego što je to javno, što je normalno. Siguran sam da to neće imati nikakvog lošeg utjecaja na funkcionalnost, efikasnost, dapače. Borba protiv korupcije obilježila je izbornu kampanju i nakon izbora stranke oporbe pokušale su kroz antikorupcijsku koaliciju svrgnuti HDZ. Definitivno će i borba protiv korupcije itekako obilježiti vrijeme pred nama, a Ivan Turudić ubrzo bi trebao preuzeti kormilo državnog odvjetništva. E sad, kakva su vaša očekivanja od Turudića u ulozi glavnog državnog odvjetnika? Može li on, s obzirom na sve ovo što mu se stavlja na teret, dobro odrađivati, normalno odrađivati svoj posao, ili će mu to biti preteški utez? Ja očekujem nastavak borbe protiv korupcije, jer kad malo hladno pogledate činjenice, vidjet ćete da su institucije u mandatu hrvatske vlade, kad govorimo o državnom odvjetništvu, kad govorimo o cijelom sklopu pravosudnih institucija, uključujući i policiju, da su radile bez utjecaja politike. Jer jednostavno objašnjivo bi bilo da je, primjerice, ja sam na čelu resora koji se nikad nije propitkivao u smislu je li policija radila profesionalno u nekim istragama koje su bile, odnosno izvidima i podnošenjima prijava vezano za korupcije. Dakle, korupcije je bilo, ima je svuda u svijetu i važno je protiv nje se boriti. Ova politika opozicije se pokazala promašenom, jer da ljudi ne vide da se institucije i policija i druge institucije bore protiv korupcije, onda bi to naišlo vjerojatno na veći odaziv birača. Međutim, nije. Nije, jer kako ćete objasniti da je, da su institucije, kako su neki od njih govorili, zarobljene, a s druge strane te institucije uhićuju, podnose kaznene prijave, otvaraju se sudski procesi. Prema tome, zbog toga te institucije postoje ne samo u Hrvatskoj, nego u svijetu. Da nema korupcije, da nema takvih protupravnih djelovanja, ne bi bilo ni sudova, ni policija, ni tužiteljstava, ni europskih tužiteljstava i ne znam nijakoga. Dakle, bitno je nastaviti taj rad. Ja sam siguran da će to se nastaviti na taj način i u sljedećem mandatu, koji uključuje naravno i početak rada novog glavnog državnog odvjetnika. Oporbu koju ste malo prije spomenuli je premijer Plenković pozvao na dijalog o ključnim problemima. Hoće li ova ispružena ruka biti prihvaćena ili nakon svega u kampanji izrečenog uopće moguć bilo kakav dogovor? Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Prošli put su bili pozvani, nisu se odazvali. Vidim da i sada različito odgovaraju na tu ispruženu ruku. Ja mislim da je u svakom slučaju bolje, ne zbog interesa ove ili one političke stranke, već zbog hrvatske javnosti, jer kao što je vlada tu zbog građana, tako je i oporba tu zbog građana. Kad kažem oporba, mislim na saborske zastupnike, bili oni u vladajućoj većini ili u opoziciji. Svima bi to trebalo biti na prvom mjestu, a onda ako se rukovode tom postavkom, onda će sigurno biti zainteresirani da u dijalogu sa vladom eventualno dođemo do nekih kvalitetnih rješenja, jer ja sam bio neko kratko vrijeme, godinu i pol dana u Europskom parlamentu. Dakle, tamo je, bez obzira na, a imam iskustva iz diplomacije, iz parlamenata drugih zemalja, bez obzira na razlike, nekad i velike, nekad i nepremostive razlike, ti zastupnici tamo komuniciraju između sebe, jer svima je jasno da rješenje koje se
treba donijeti, bi trebalo uključiti što manje, odnosno što više razumijevanja, konsenzusa, što manje onih koji će iz toga crpiti razlog za daljnje političke i ine napade na vladu. Nije to interes. Interes je donijeti što kvalitetnije zakone i to je najbolji put da država ide naprijed. Vidjet ćemo što vrijeme donosi. No, ono što ću vas sad pitati vezano je uz brojna ubojstva kojima smo svjedočili posljednje vrijeme, koji su otvorili pitanja ponovno sigurnosti, posebno zaštite žena. Da. Tragičnih slučajeva je bilo. Da, nažalost svako ubojstvo je previše, svako ubojstvo žene je previše. Znate, kada ste u Ministarstvu unutarnjih poslova, kada dobivate policijska izvješća, tu su često da ona potkrepljena određenim statistikama. Nama su statistike takve da nema tu nekog povećanja. Naravno, percepcija je jedno i mislim da je dobro da je javnost reagira tako emotivno na sve ovo što se događa. Međutim, nema razloga za zabrinutost kad govorimo o ukupnom stanju sigurnosti, jer primjerice ove godine je ubijeno 5 žena, kažem, jedna je previše. Prošle godine je bilo 9, dakle mi se nadamo da nećemo, da će taj broj ostati manji, ali moramo kao društvo činiti sve da se jednostavno, dakle kad dođe do policije, onda je obično prekasno. Dakle, nije to samo stvar policije, to je stvar ukupne atmosfere u društvu, atmosfere koja se onda prenosi u obitelji. Vrlo jedna složena tematika o kojoj bi ja više volio da govore drugi stručnjaci, a ne ministar unutarnjih poslova. Je li nakon atentata na slovačkog premijera Fica podignute mjere sigurnosti i zaštićene osobe u Hrvatskoj? Ja sam već na to pitanje negdje odgovorio da niti jedna država ne govori o tome što i kako radi. Naravno da ono što mogu reći to je da su se intenzivirali sastanci stručnih resora, ali to se događa nakon svakog incidenta ili nečega što je tako odjeknulo ne samo u domaćoj već u međunarodnoj javnosti. To su službe koje dnevno procjenjuju situacije, ako hoćete nekad procjenjuju na razini sata ili dva, i jednostavno ja imam povjerenje da ti dečki i cure rade jedan dobar posao. Priznati su i u međunarodnim relacijama kao profesionalci, kao učinkoviti policijski službenici, a ovo drugo prepustimo ipak struci. 2 minute i manje su nam do kraja emisije. Ilegalni migranti i krijumčari su veliki problem. Nažalost, svjedočili smo i velikoj tragediji u kojoj su izgubljena 4 života kada su ilegalni migranti sa krijumčarom pokušali pobjeći policiji. Kako je stanje? Koliko je do sad uhićeno, otkriveno migranata, a i švercera koji očito su u jako dobrom biznisu? Pa ove godine je uhićeno negdje 860, ako se dobro sjećam, jučerašnje brojke krijumčara, migranata i pomagača. Dakle, ljudi koje je policija procesuirala zbog tih protupravnih radnji, to govori o jednom velikom povećanju. Međutim, s druge strane, to povećanje nas je dovelo do situacije da je 38% manje ilegalnih prelazaka ove godine nego što jesu je bilo prošle godine. Jesu se primirili ili su našli neke nove metode da ih teže otkrivati? Mi ih rješavamo, kao što vidite, jer ako kažem 860 da je uhićeno, pa sad to možete pomnožiti sa da je svaki od njih sudjelovao u ilegalnom tranzitu 5 do 10 migranata u prosjeku, onda vidite o kojim se brojkama radi. Radi se 24 sata dnevno, svaki dan, svaku noć, i tu je Hrvatska, usuđujem se reći, sigurno jedna, ako ne i
najučinkovitija granična policija u Europi. Vrlo kratko, na samom smo kraju, do 22. lipnja na snazi je slovenska suspenzija Schengena. Što očekujete, hoće li ukinuti s obzirom na sezonu i na sve ono što bi moglo biti na granicama ako ostanu kontrole? Da, bitan je taj aspekt sezone, bitno je sve, ali postoji aspekt europskih izbora koji su za dva tjedna. Znamo da Italija je poslala signale da će produžiti, mislim da sve dok Italija šalje tu vrstu signala prema Sloveniji, bez obzira sad na učinkovitost tih mjera, Slovenci će sigurno procjenjivati i iz unutar političkog konteksta odluke koje će donositi. Hvala, molim da su došli do kraja današnje emisije. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani slušatelji, gledatelji, na pozornosti. Naravno, ostanite dalje uz programe Hrvatske radio televizije. Lijep pozdrav. A sada, Vlada.